U vrijeme kad je on počeo pjevati, ona još nije mogla držati reket u ruci. Danas on puni stadione, a ona sportske dvorane. Svrha top liste svjetskog tenisa i hrvatskog roka, najbrži ženski reket Hrvatske Iva Majoli i najpoznatiji heroj ulice Prljavog kazališta Mladen Bodalec. Dobro večer svima. Dobro večer, dragi prijatelji. Velika mi je čast što večeras mogu biti ovdje s vama i dodijeliti ovu prekrasnu nagradu Porina. A također mi je velika čast što sam uspjela upoznati Mladena. Njegove pjesme oduvijek slušam i stala sam gost njegovih koncerata i nadam se da ću tako ostati i u budućnosti. Evo, ja vas sve srdačno pozdravljam. Hvala lijepo. Isto sam tako sretan da mogu biti u društvu ovako mlade, zgodne i neobično talentirane sportašice, čime rezultati, vjerujem kao i sve vas, uvijek iznova vesele i raduju. Wow, toliko puno komplimenata još nisam dobila u zadnje vrijeme. A sad prijeđemo na nominacije. U kategoriji broj 6, najbolja vokalna zvijezda. Izvedba. Izvedba. Muški glas. Gušti su gušti, Alen Vitasović. Bolje da si najdeš kega, će tvoju mamu puta vrati. Ja sam zaljubljen, Toni Cetinski. I neka nova svitanja, Oliver Dragojević. Žalim ti, kada te vidim s njim. Agem, set i meč osvaja. Sad ćemo vidjeti ko. Neka nova svitanja, Oliver Dragojević. Žalim ti, kada te vidim s njim. Neće me boljeti, jer znaću ko si ti. Kako znaš glumiti, kada si sigurna. I prije ovog Porina htio sam da svo troje dobijemo ovakvu nagradu. Hvala svima koji su sudjelovali u ovom projektu. Hvala.